u Toledu, odnosno na Čilopiju, gdje vidimo kako su te alge zapravo došle znači, na površinu vode, onečistile tu vodu, odnosno što nije vodno oko, zapravo svi one organizme koji se nalaze u vodama, znači i biljni životinjski nisu mogli zapravo stvarati one tvari koje im trebaju za život, znači nije bilo dovoljno sunčeve svjetlosti da bi se vršio proces fotosinteze. Nadalje imamo onečišćenje vode ugljikovodicima, tu imamo takozvane papove, znači polifizičke aromatske ugljikovodike koje su prisutne u ugljenu, u sirovoj nafti i benzinu, na primjer. Sad imamo nekakve papove, sigurno se čuli, na primjer, za antracen, piren, znači to su sve nekakve tvari koje u okolišu isto imaju taj toksičan učinak. Tako zadnjih dana je plastika nekako možda najviše spominjena kao na veliko onečišćivač okoliša i nije sa bez razloga tako. Evo, na primjer, neki zanimljiv podatak bi bio da za proizvodnju boca za vodu godišnje je potrebno 17 milijuna barela nafte. Sad, jedan barel bi zapravo bio 150 litara, znači otprilike, ovisno koji se uzme, međutim, možemo reći da je to jedan veliki zapravo problem. A također, problem je što prilikom nastajanja tih boca za vodu dolazi, znači, ta plastika se proizvodi iz nafte, dakle, spaljuje se posebna goriva koja, naravno, dolazi do ispuštaju, dakle, određene plinove koji uzrokuju klimatske promjene. Također, na primjer, jedan užasan podatak je da 5,25 milijuna čestica plastike se nalazi u oceanu, što naravno, na primjer, neki znanstvenici su rekli da do 2050. godine će biti više plastike, mikroplastike u oceanima nego što ima ide, tako da je to zaista jedan užasan podatak, naravno, ako nastavimo te punice, zagađivati okoliš. Također, ono što je problem kod plastike je da ona je dobar absorbent za teške metale, za organske tvari kojima se hrana osiva na organizmu zapravo koji se nalazi u tim vodama, a onda, na primjer, da riba se hrani tako nečim, pa onda opet nekako dođe do čovjeka. Ono što je isto zanimljivo, znači plastika sadrži BPA, odnosno bisfenol A, koji je negativno utječe na endokrini sustav kod riba. Nadalje, znači, imamo neke slike koliko plastika negativno utječe na biljni životinjski svijet. Dakle, životinje ne znaju što je plastika, ono to možda misle da je nešto što njima treba, možda čim se mogu hraniti, pa evo imamo slike kako se zarobe na nekoj čaši vode ili nose sa sobom, jer ako isto misle da su ulovili nešto za jesti. Pa vidimo užasno onečišćenje okoliša i naravno, na primjer, ako bi došlo do podzemne nekakvih voda, osim što je isto zapaljuje svjetlost, dakle za fotosintezu, zapravo veliki problem onečišćenja. Nadalje imamo kisele kiše, znači svi oni, sve ona goriva koja izlazi iz automobila i koja izlazi iz industrija, nisu zamišljeni da budu u atmosferi, dakle, tako da će oni prilikom padanja, prilikom kako kada dođe do padalina, dakle oni će tvoriti nekakve kisele kiše. Problem tih kisele kiša što je PH vrijednost kiše od prilike inače normalna, 5,5, a PH vrijednost kisele kiše u prosjeku od 4 do 4,5. Znači, to znači da pada kiša kiseline koja nije dobra za svijet i čak kisele kiše onečišćuju nekakve mramorne spomenike, tako da zaista su veliki problem. Zatim imamo mikroorganizme u vodi za piće. Dakle, na desnoj strani se vidi tablica koja nam govori o mikrobiološkim pokazateljima vode za piće. Znači imamo razne bakterije kao što su očevi krakovi, krakovi, koliformi, salmonela, šigela, vibrio kolere, razni paraziti, enterovirusi. Dakle, vidimo da maksimalno dopuštena koncentracija je nula. Znači oni se ne smiju nalaziti u vodi za piće. Ono što se događa, dakle nekako ako su vode onečišćene šljivom kolerom, salmonelom i vibrio kolerom, znači oni štetno utječu na ljudsko zdravlje, a i na one svijesti koji se znači, na zastavljaju da biljni životinjski svijet
koji se nalazi u tim vodama uzrokuju močninu, proljev, temperaturu, znači granje toga koja se vidi na ove probleme. Skupni naziv za te bolesti koje su povezane sa konzumiranjem onečišćene vode je bio waterborne diseases, odnosno one su znači, odgovorne za 20% smrti kod djece manjih od 5 godina starosti. A Svjetska zdravstvena organizacija kaže da 3,4 milijuna godišnje, milijuna ljudi godišnje umre od onečišćenja vode potencijalnim mikroorganizmima, naravno toga, nažalost, najviše djeca. Na ovom grafikonu vidimo kako je zapravo najveći uzročnik bolesti u tih svih mikroorganizma, odnosno tih bakterija koji se mogu naći u vodama, najčešći uzrok će stvarati legionela, nešto malo kasnije pričati. Što se događa kada je voda najčešće nađe i tam gore, dakle ona kod ljudi uzrokuje bolest koji se zove hemoragični kolitis. Dakle, inače se Escherichia coli normalno nalazi od crijeva na stoke, međutim, ako čovjek kuha nedavno kuhano, ona ne dovoljno pegače na govedinu, može uštiti služiti debel od crijeva, onda će se proizvoditi otrov koji kroz krv može zahvatiti druge organe. Na ovoj karti zapravo svijeta možemo vidjeti koje su države i koje su dijelove zapravo svijeta najviše pogođeni tom Escherichia coli. Nadalje postoji bakterija Vibrio cholerae koja je uzročnik kolere, koja zahvaća cijelo tanko crijevo. Posljedice svi su zapravo nekakvi gastrointestinalni problemi. I naravno, osim što čovjek može se zaraziti ako pije onečišćenu vodu, također može se zaraziti ako jede nekakve organizme koji su živjeli u takvoj vodi. Dakle, vidimo isto koji su dijelovi svijeta zapravo najviše pogođeni bakterijom Vibrio cholerae. I zatim dolazimo do legionela, znači rekli smo da je ono najveći uzročnik waterborne diseases u svijetu. Kod nje je problem, znači ona uzrokuje atipično polo pluća, oštećenje jetre bubrega. Kod nje je znači problem što može preživjeti široku rasprava temperatura i pogoduje vlažno područje, područje sa željeznim površinama. Ona se može putem vodenog aerosola prenositi također nekim starim ili nedovoljno zapravo dobro opremljenim tim uređajima, također isto može doći do čovjeka i tako neki slavina možda koji su za javno potrebno nisu dobro počišćene. Što je voda u biljnom svijetu, zašto ona potrebna, svi smo tako čuli da je za proces fotosinteze, dakle jer nam se iz 6 molekula ugljikovog dioksida i 12 molekula vode, uz prisutnost sunčeve energije nastaje šećer i fruktoza, dakle kisik i 6 molekula vode. I voda u biljkama čini 80-90% mase biljke. Životinjskom svijetu potrebna je zapravo vitalne funkcije, kao što su regulacija temperature, regulacija pH za stvaranje energije u mitohondrijima, za probavu i za podmazivanje tlobova, jer ako su čuli to svi jeli, da kad pas isplazi jezik, jer znači da je žedan. Ja sad jedno pitanje za vas da se malo zapitate koliko ste vode danas popili. Kako i kada i zašto piti vodu? Znači, vodu treba piti kroz cijeli dan. Čak se kaže kada čovjek osjeti nekakvu želju da je već lagano dehidriran. Zašto? Dakle, voda čini 60-70% ukupne mase odraslih osoba. Dakle, na ovoj zapravo slici možemo vidjeti koliko
kada je to nam putek da je voda neophodna za život, da se udjeluje razgradnje obzorske hrane, lopšte osjeći toga. Znači, ona oslobađa organizam i štetnih stvari, izvor je važnih minerala iz vertulita, regulira tjelesnu temperaturu, služi kao štitnik od vana i tijela. I naravno, podržava kožu zdravom. Evo da ponovimo, znači nosimo klijente i otpadne produkte, služi kao čapalo mineralnima, vitaminima i aminokiselinama, istoju konverzijalno kao štitnik između zglobova i pomaže pri regulaciji tjelesne temperature. Također možemo vidjeti da su kranice organe u velikom postotku sa vodom, kao jedno srce, znači malo 89% vode, bubrezi 83%, mišići 75% vode, tako da je zaista neophodna za život. I sad jedno pitanje, koliko vode je potrebno, znači tu ne postoji nekakav univerzalni odgovor, dakle ako osoba je na nekom univerzalnom aktivnosti, znači negdje se preporuča piti 0,3 dl vode po kilogramu tjelesne mase. Međutim, nakon da se taj nekakva formula, da se mijenja ako je osoba u nekakvoj posebnoj skupini, ako je osoba zapravo nalazi se u nekim mjesecima, također ako se bavi tjelesnom aktivnošću. Također, valja napomenuti da među svih pića koje pijemo, na prvom mjestu bi zaista trebalo biti voda, znači i ispred čaja, i ispred kave, dakle voda je zapravo trebala biti nekako na vrhu, to jest kako je jednom teraminu za prehranu, znači na dnu, dakle potrebno je uzimati vodu. Zatim postoje nekakve znakove rehidracije, čovjek kada to bi bila nekakva glavobolja, jaka žeć koja se javlja, dakle suha usta, nekako zapetljan jezik, nekako se čovjek možda osjeća slabo, ima nekakve čudne otkucaje srca i umore. Znači to je sve nekako možda sve ovo što se dogodi, možda bi se trebali zapitati kad smo zadnji put uzeli vodu. Također, evo neki povijesni savjeti, dolaze nam topli mjeseci, dakle trebamo piti vodu kroz cijeli dan. Dakle, i treba biti zdravstveno ispravno i vama dostupnu vodu. Dakle, i bez vode ne možemo dulje od 3 dana i vode koje za vodom su povećane kada smo tjelesno aktivni i u toplim mjesecima. Također, ono savjet uvijek sa sobom nositi bočicu za piće. Uvijek bi trebalo biti nekako na pameti uzimanje vode, čak ako je to nekom teško za nema tu naviku, nije još uvijek stvorio naviku danas na pametnim telefonima, postoje razne aplikacije koje se mogu posjetiti za istim. I također, dakle, voda bi trebala biti zapravo primarna tekućina i naravno da je stavit pike vodu i različene napitke, a ne zaslađene. Također, osim što uzimamo vodu kao vode, jer kao piće, voda se nalazi u brojnim voćima i povrću, u mesu, tako da ako znam, vidimo samo da uzimamo vodu. Također, da ponovimo, približno 5 milijuna ljudi godišnje umre zbog bolesti povezane s vodom, a Hrvatska je na 42. mjestu na svijetu i po količini pitke vode, a 15 milijuna u Europi. I evo, zanim možda nekakav savjet, kako čuvati vodu, dakle trebali bismo je trošiti na način što ako super ne bude i odnositi se prema njoj, ne da imamo tisuće, tisuće jezera, rijeka, nego da je to sve zapravo čini jedan ocean i samo da nam ne bude jedini dan godine kad se sjetimo vode, 22.3. kada slavimo, zapravo obilježavamo dan vode, dakle zaista svaki dan nek nam bude u mislima što ako sutra ne bude. Evo, dalje će kolegica nastaviti. Ima li možda pitanja za ovaj dio? Pa ćemo na kraju pitanja. Ili ćemo na kraju? Na kraju ćemo. Dakle, idemo ovako. Sada smo čuli od kolegice Škarice. Zašto nam je se voda bitna u životu i zašto je zapravo toliko veliku ulogu igra u našem životu? Međutim, sigurno se možda netko već zapitao, zašto baš neka tekućina koja je zapravo toliko jednostavna, bezbrojna je, bez mirisa, nema ništa zanimljivo na njoj, zašto
vjerojatno vidjeli na svim koricama kemije koje ste ikad otvorili, a to je periodni sustav elemenata. Ovo tu je molekulica vode i ono što je bitno za naglasiti, voda se sastoji dakle, od kisika koji je u modelu monatoma označen crveno i i dva atoma vodika koji su naznačeni bijelo. Od tu na tablici, kada spajamo vodik sa nekim drugim elementom, onda te se spojili nazivaju hidridima. U tablici periodnih sustava elementa, ako recimo relaciramo telu koji se nalazi u 16. skupini, te napravimo hidrid od telura, nazvaćemo ga telurov vodik, i pratimo kako se povećava ili snižava velišta idući kroz skupinu, saznat ćemo da telurov vodik, točka velišta telurov vodika je minus 4 stupnjeva Celzijeva. Poglavit će se još jednu stepenicu gore, to istiže. Idemo do selena, pravimo hidrid od selena, to je znači selenov vodik, čije velišta je minus 42 stupnjeva Celzijeva. Idemo li još gore, pa dođemo do sumporov vodika, velište sumporov vodika je minus 62 stupnjeva Celzijeva. Međutim, sljedeći hidrid bi trebala biti voda, tj. H2O. E sad, voda ima velište od 100 stupnjeva Celzijeva. Kako smo sada išli kroz periodne sustave elemenata i kroz skupinu, vidjeli smo da, kako se smanjuje veličina molekule, smanjivat će se i velište, što je nekako logično. Prije ćemo moći nagrijati neku tvar ako ona je manje mase. Ali ne i voda. Zbog čega voda toliko odstupa od periodnog sustava? To jest od njene skupine i karakteristike vezane za ovu tušenjuštu skupinu. Odgovor je zapravo vrlo jednostavan, zato što voda u svom sastavu sadrži nešto što drugi hidridi nemaju. A to su zapravo vodikove veze. Za potrebe daljeg predavanja samo bih htjela naglasiti jednu jako bitnu stvar, jer znam da učenici često to bune. Dakle, vodikova veza je intermolekularna interakcija. Međumolekulska je i ona se nalazi između više molekula, tj. Između dvije molekule vode. Međutim, u samo jednoj molekuli vode, ove tu veze koje vidite su zapravo kovalentne veze. Tako da je bitno razlikovati te dvije stvari. Sada pričali smo o točkama vrelišta i ledišta i koliko su one bitne. Međutim, ono što je možda još potrebno naglasiti, kako imamo te vodikove veze prisutne u molekulama vode, ono što će vodikove veze napraviti je to da će biti potrebno puno više energije da bismo vodu mogli zagrijati ili ohladiti. Ta količina energije, topline koja je potrebno dovesti nekom kilogramu neke tvari da bi se temperatura mogla povisiti za 1 Kelvin, se zove specifični toplinski kapacitet. Zašto nam je bitan specifični toplinski kapacitet bih samo objasnila evo na jednom banalnom primjeru. Dakle, idemo na ljetovanje i temperatura je 30 stupnjeva, jako nam je vruće, dolazimo na plažu. Na plaži je također pijesak vruć, užasno je vruć, ali more, čak u 6. 7. mjesecu, ima temperaturu 20 stupnjeva. Pijesak naravno ima puno više. Specifični toplinski kapacitet vode je jedan od najviših od poznatih tvari u prirodi. I upravo zbog toga je visok, jer treba puno energije dovesti da bi se njegova temperatura mogla podignuti. Dakle, a ta energija što treba dovesti, zapravo treba dovesti zbog vodikovih veza, jer je jako teško puknuti te vodikove veze. Taj visoki specifični kapacitet je odgovoran za to da nam temperatura mora nije ista kao temperatura pijeska. Da je temperatura pijeska je jednaka kao i temperaturi mora, tj. More je jednako temperaturi pijeska, mislim da bi nam ljetovanja bila drastično drugačija. I zbog tog specifičnog toplinskog kapaciteta zapravo je moguće i normalan vodeni ekosustav i normalni život ispod površine mora. Onda, nadalje kada bi išla, svi smo čuli da postoje tri agregacijska stanja vode. Dakle, kada voda dolazi do točke vrelišta ili do točke ledišta, iz sobne temperature u stanju koje je tekućina, ona se pretvara u krutinu ili u paru. E sad, što se točno događa kada voda prelazi, na primjer, u led? Dakle, u kruto stanje. Spomenuli smo već važnost vodikovih veza. Voda je jedna jako specifična tvar, zato što je ona jedna od rijetkih tvari čije čvrsto stanje, to jest led, može plutati na njenom tekućem stanju. Zbog čega je to moguće? Vjerovatno ste čuli zašto led pliva na vodi. Fabijan, hoćeš ti pomoći zašto led pliva na vodi? Zato što ima manje
Tako je, koliko će to moći u ledu. Zato što kada je voda u tekućem stanju, ona brže teče. Ako ona brže teče, ona nema vremena da pravi vodikovih veza toliko. Međutim, kada ona prelazi u kruto stanje, kada dođe do te točke ledišta, molekule se počnu sporije kretati. Postoje malo zarobljene u svom tom malom svemiru i počne stvarati sve više i više vodikovih veza. Zbog tog udjela vodikovih veza, tako stoče će biti malo drugačije. A također, jedno svojstvo koje je tebi vjerojatno poznato, a to je anomalija vode, je tada ona, sve tvari u prirodi zapravo, bi trebale, kada se hlade, povećavati svoju gustoću i kad se zagrijavaju, smanjivati. Voda je malo drugačija, jer zato što voda dolazi do temperature 4 stupnjeva Celzijeva i tu je njena gustoća maksimalna i nakon toga joj se gustoća počne smanjivati. To svojstvo nam je dosta bitno za živi svijet prirodi. Zato što, kako dođe, recimo, zima, zbog anomalije vode, led, tj. Voda koja je na 4 stupnjeva Celzijeva, ona je jako gusta, kao što smo rekli, i ona će sada pasti na dno, zbog svoje gustoće, zbog svoje težine. Međutim, ona hladnija voda će izaći na površinu. Ako hladnija voda izlazi na površinu, onda će se pretvoriti ta površina, jezera, rijeke, u led i stvorit će se jedan jako lijep ekosustav u kojem je omogućen život unutar vode, a gore i se čuva sa poprovom od leda. Za daljnje stanje koje trebamo naglasiti je para i što se točno događa kada molekule prelaze iz tekućeg stanja u parno stanje. Kao za sve, spominjala sam vodikove veze, pa su one tako bitne i u parnom stanju. Ono što se događa je da kao u tekućini nemaju vremena molekule, tj. Nisu sposobne zbog svog brzog kretanja napraviti više vodikovih veza, slična stvar se odvija i u parnoj fazi. U parnoj fazi vodikove veze se ne formiraju toliko brzo, zato što su molekule u pari dosta brze i nemoguće stvoriti toliko vodikovih veza. A sada još samo za kraj možda jedna tvoja činjenica meni barem. Ono što se zapravo događa kada tekućina prelazi u paru, kidaju se vodikove veze. I zapravo kada recimo kuhate, zagrijavate vodu ili nešto i podignete na dno lonac, para koju zapravo upijate, energija koju upijate je energija koja je bila potrebna za prekinuti vodikove veze. I to je, ja mislim, to što imam od ovog slajdića. Ok, sada prelazimo na jedno drugo svojstvo vode, a to je kapilarnost, koja obuhvaća adheziju i koheziju. Ova cijela prezentacija, ako ste primijetili na početku, se zove kapljica vode. I ne znam jeste se ikad zapitali zbog čega točno voda dolazi u kapljicama. Odgovor na to su sile kohezije. Kohezija je djelovanje između istih molekula, tako da ih pokušava držati na okupu. Dok je adhezija, upravo suprotno tome, to je djelovanje između različitih molekula i konkretno u nekom sustavu kao što je čaša vode, to bi bila djelovanje recimo jednake molekule vode sa njenom stjenkom. Pa tako kada imamo menzuru i stavljamo vodu, primijetit ćemo da se jedan dio vode priljepio uz stjenku menzure. To je zbog adhezije. Međutim, zbog kohezije ima jedna jako zanimljiva stvar, koju sam sigurna da ste probali barem raditi kad ste bili mlađi, a to je da kad napunite čašu vode, gotovo do vrha, i prije nego što se ona izlije, nakapate još par kapi. Stvorit će se jedna mala kupola vode i prije nego što se ona rasprsne, to će se držati kao jedan dobar sustav. To je zbog kohezije. Zbog čega to kako dolazi do toga zapravo? Dakle, ako zamislimo nekakav, evo recimo, čašu vode. Ta čaša vode promatramo ju kao sustav u kojem i
imamo granicu voda zrak i unutar čaše gdje je samo ostopina. Možemo biti ovdje što tako smetano? Plus moramo ovdje plazmi. I sad promatramo, dakle, granica voda zrak, čašu i unutar ostopine. Ono što će se dogoditi, molekule vode će naravno otvoriti cijelo vrijeme vodikove veze. Ali na površini gdje se nalazi voda zrak sustav, te molekule vode neće baš imati toliko susjednih molekula za reagirati s njima. Stoga će one tvoriti jake veze sa, to jest interakcije, sa svojim susjedima. I iz tog razloga će se te molekule gore držati puno čvršće i tvorit će nešto što se, čiji rezultat je površinska napetost. Dakle, zbog sila kohezije nastaje nešto što zovemo površinska napetost. Sigurna sam da ste vidjeli i ovu slimu jednog kupca, kupnice, koja je u potpunosti iskoristila ovu svoje slobode i omogućeno joj je hodanje po vodi. Pa sada, evo znamo, da je rezultat toga je površinska napetost, svojstvo koje nastaje zbog kohezije vode, jer se molekule na površini puno čvršće drže u odnosu na one koje su unutar vode. U redu. Evo, i za kraj, jedno svojstvo koje je možda ipak najrelevantnije od svih svojstava koje sam navela iz razloga što ono povezuje tu priču i daje mogućnost molekuli vode da radi sve što treba raditi. A to je naravno polarnost. Polarnost je zapravo po definiciji neravnomjerna raspodjela električnog naboja. Ono što se događa u molekuli vode, vidimo kisik, vodik i vodik, i sad ću malo to objasniti. Dakle, kao što sam rekla, na polarnost će utjecati građa molekule. Sada vidimo, promatrajući jednu molekulu vode, vidimo ona se sastoji od jednog vodika, vodika, kisika, kut veze koji je od sve 4,5. I tu sad vidimo jedne parcijalne negativne i parcijalne pozitivne naboje. Što se događa i kako do toga dolazi? Dakle, kako dolazimo, moramo se dotaknuti i elektronegativnosti i elektrona. Elektronegativnosti bi bila svojstvo nekog atoma da privlači elektrone u jednoj vezi. Ovo je dakle kovalentna veza, kao što smo naglasili, još bi bilo prodavanje. U toj kovalentnoj vezi se nalaze elektroni. Kako imamo atome koji imaju različitu elektronegativnost, to jest različitu sposobnost da privuku te elektrone, ono što će se dogoditi sljedeće je da će vodik, to jest da će kisik, više privući te elektrone sebi i onda će on postati parcijalno negativan, a vodik to neće napraviti jer on ima ipak manju elektronegativnost. Tako da će on ostati parcijalno pozitivan. Ovakva se molekula, zbog parcijalno negativnog i parcijalno pozitivnog naboja, još naziva dipol. Uz to, vrijedi naglasiti, voda ne bi mogla biti polarna da ona nema ovaj put veze koji je na vebe, od 104,5 sukteva. I zašto je to bitno naglasiti? Dakle, možemo, zapravo imamo dva pojma, poput polarne veze i polarne molekule. Nisu to ipak iste stvari, zato što polarna veza će biti veza između dva atoma različite elektronegativnosti i ovo je polarna veza. Međutim, ako nam kut molekule ipak nije onako kako treba biti, cijela ta molekula neće biti polarna. Pa, na primjer, da je molekula vode, unatoč tome što ima polarne veze, linearna i da ima kut od 180, ona ne bi bila polarna, zato što bi se njeni dipolni momenti uništavali. I sad, možda, kada pričamo ovako o kemiji, i dosta Fabijan u potpunosti razumijem, možda još neki ljudi gledaju to, ne? Trebalo bi samo naglasiti zbog čega je sama ta polarnost bitna, kada ovako bacam dipolne momente i to možda ne razumijete previše, ali evo, ukratko, polarnost molekula, to jest polarnost vode, je jako bitna, jer da molekula vode nije polarna, ona pri sobnoj temperaturi ne bi bila tekućina, ona bi bila para. A to bi naravno drastično utjecalo i na nas i na svijet oko nas. Evo, za kraj, jedna istina zanimljiva činjenica, koju možda niste znali, ali prepoznajte ovog lika, to je Mickey Mouse. Walt Disney je stvarajući Mickey Mouse-a zapravo crpio inspiraciju od jedne molekule